Dobar dan, generale. Ja šta tu? Kako biste dojmali, možete nam reći za HTV malo? Eto, prvi dan slobode poslije toliko godina, poslije jednog maratona, sa toliko prepreka, pravnih i drugih, kojima se ja baš i nespretan, može se reći. Ali eto, svojim odvjetničkim timom na kraju krajeva izgledali smo tu pobjedu koja je zajednička, uz potporu jasno Hrvatske države i institucija kao što pravosuđe, Ministarstvo obrane, Ured predsjednik Republike. Ovo je naša zajednička pobjeda. 100% pobjeda. Sad kad ste doma privatno, sve ćete postaviti nema pravo. Ja, polako. Trebam se naviknuti na sve to. To su koraci. Kako su planovi? Prvo, otići ću na more malo. Digniti Idra. Idete u Pakistan, šta će vam reći tamo? Vjerojatno u tjednu. Hoćete li možda do Vukovara? Nisam siguran. Imat ću prilike za to da otiđem.